ali ovdje je dakle neka granica u kontekstu, dakle, neću reći javnog morala, ali također u kontekstu dostojanstva života pomaknuta. Jer zasigurno ono što možemo vidjeti je upravo i ta jedna društvena i socijalna poruka, dakle svim onim majkama čija su se djeca rodila, živjela možda dan, dva, tri ili sat, nije bitno, ili žive i dan danas, dakle kao djeca s posebnim potrebama, kao djeca koja su na neki način vezana uz liječničku pomoć, vezana uz roditeljsku pomoć, uz nekakvu socijalnu skrb i tako dalje. Jedna društvena poruka je tim majkama vrlo surova, koja upravo otprilike možemo je parafrazirati na taj način, a to je da društvo u ovoj situaciji poručuje, dakle, da ovo dijete bit će mu lakše da se ne rodi. Što to znači? Jedna majka koja ima dijete s kojim se mora brinuti, koje je, ne znam, ovisno o nekakvom aparatu za kisik ili ovisno o nekoj sondi za hranjenje. Koja je poruka toj majci? Da li je njoj poruka, dakle, da je dobro da je rodila to dijete ili da je to dijete teret ovom društvu? Uistinu postavljamo pitanje tko je vlastan, dakle uzeti te karakteristike u svoje ruke i odrediti ti si za život, ti nisi, ili tebe ćemo podvrgnuti medicinskom liječenju, a za tebe ćemo već reći da nema nikakvog smisla i da odustajemo već sada, netom prije nego si rođen ili ne znam nakon rođenja. Jer kao što si primijetio, ta granica ili ta dogovorna arbitrarna granica može se, ako pređemo tu liniju, početi primjenjivati u bilo kojim okolnostima, u bilo kojim sustavima društva. I na kraju dana udžbenik iz embriologije je ništa više nego nakupina stranica. Bravo, a ne stanica nego stranica. Da, evo to može biti onako jedna, ajmo reći, zanimljiva šala koja u ovom kontekstu postaje upravo jedna istina, jedna zbilja gdje jednostavno sve to, možemo reći, taj sav znanstveni trud, sav taj znanstveni znoj pada u vodu. Zašto? Jer to nisu argumenti. Nema više vjeru i znanosti. Tako. Zato više ne igra neku ulogu. Tad više ako se skupljamo na prosvjedima za ovaj konkretno čin, onda nismo bako ubojice i bioteroristi.